Prva točka je bila nasljed proračuna općine Travnik za 2016. godinu. Nasljed je usvojen u iznosu od 15 miliona 840 tisuća maraka. Znači, sada nam je raditi na tome da do kraja godine usvojimo prijedlog proračuna i glavna javna rasprava će se održati 8.12. u Velikoj sali ovdje u općini u 16 sati, a sve primjedbe, prijedloge, sugestije koje mogu se dostaviti do 10.12. ove godine, tako da bismo mogli do kraja godine usvojiti prijedlog proračuna. Što se tiče ostalih točaka dnevnog reda, znači imali smo informaciju, odnosno plan kapitalnih investicija za period 2016-2018. također je usvojen. Imali smo tri točke koje su vezane za regionalni vodovod Plava voda, informaciju o trenutnom, znači, aktivnostima koje provodi se na projektu Plave vode i o potpisivanju ugovora sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Također smo dali suglasnost, odnosno uputu Skupštini javno-komunalnog poduzeća da može dati, znači, suglasnost direktoru, odnosno upravi poduzeća da potpiše taj kreditni aranžman koji je također potpisala i država Bosne i Hercegovine, odnosno ministar Bevanda. Što se tiče točke koja je bila prijedlog prostorne plana, prijedlog plana prostorne osnove za općinu Travnik, također je usvojena uz dva amandmana, znači tako da će sljedeći korak biti izrada prednacrta i nacrta i prijedloga prostornog plana općine Travnik za na periodu 2020. godine.